čeliti kandidati za novog predsjednika SDP-a. S nama su Mirela Ahmetović, načelnica općine Omišalj i saborska zastupnica, Željko Kolar, župan Krapinsko-zagorske županije i Peđa Grbin, saborski zastupnik. Kandidaturu je podnio i Marina Percan, međutim on je zbog ranije dogovorenih obaveza odbio sudjelovati u ovom sučeljavanju, a sinoć u 23 sata i 45 minuta, kako smo dobili informaciju, želju da bude predsjednik SDP-a izrazio je Ranko Ostojić, koji je poslao kandidaturu. Jutros smo pozvali i Ranka Ostojića da se također predloži ovom sučeljavanju, međutim on kaže da kampanja počinje onoga časa kad izborna komisija verificira sve kandidature. Općina Omišalj u drugom mandatu, potpredsjednica sam županijske organizacije Primorsko-goranske županije i saborska sam zastupnica. Kandidirala sam se iz razloga što želim vratiti stranku SDP svome članstvu, a njen rad i aktivnosti stranke želim usmjeriti na čovjeka. Ja sam Željko Kolar, oženjen, otac dvoje djece, sina sa završenim pravnim fakultetom i kćer koja ima sljedeći tjedan zadnji ispit na petoj godini medicine. Član sam SDP-a od prvog dana. Prošao sam sve razine od predsjednika gradske organizacije, predsjednika gradskog vijeća, člana županijskog poglavarstva. Na prvim neposrednim izborima sam za gradonačelnika svog Klanjca pobjedio u prvom krugu sa 67%. Nakon toga sam bio izabran u Hrvatski sabor, ali sam zadržao sam samo 20 mjeseci. Izašao sam na izbore za župana Krapinsko-zagorske županije, pobjedio sam u prvom krugu. Moje ime je Peđa Grbin, kandidiram se za predsjednika SDP-a zato što sam vidio u kakvim je problemima moja stranka. SDP je velika hrvatska stranka. SDP je u Hrvatsku dva puta dovodio demokraciju. Prvo 1990. godine, a onda 2000. godine. SDP je dva puta Hrvatsku vadio iz krize, za vrijeme mandata Ivice Račana, a onda i Zorana Milanovića. SDP Hrvatskoj treba, ali ne bilo kakav, nego novi SDP, jaki SDP, stranka koja može učiniti prvo sebe boljom, a onda i Hrvatsku boljom. Zbog toga se kandidiram, jer mislim da sam osoba koja to može učiniti prvo za SDP, a onda i za Hrvatsku. A što reći o sebi? Znate me, već sam gotovo 10 godina zastupnik u Hrvatskom saboru, vjerovatno ste gledali neke moje rasprave, vjerovatno ste slušali neke moje istupe u medijima, znate za što se zalažem, znate kako nastupam i to je moja najbolja referenca na ovim izborima.